Kap za dobar dan. Reče Isus svojim učenicima: Ne zgrčite sebi blago na zemlji, gdje ga moljaci i rđa nagrizaju i gdje ga kradljivci potkapaju i kradu. Zgrčite sebi blago na nebu, gdje ga ni moljac ni rđa ne nagrizaju i gdje kradljivci ne potkapaju niti kradu. Doista, gdje ti je blago, ondje će ti biti i srce. Oko je tijelu svjetiljka. Ako ti je dakle oko bistro, sve će tijelo tvoje biti svjetlo. Isus danas govori o području života gdje je čovjek najosjetljiviji i najtanji. Isus danas govori o posjedovanju. Čovjek je sklon zgrtanju svoga blaga, ma kakvo i u čemu ono bilo. Kad je već tako, Isus poziva svoje učenike, svakog čovjeka, da zgrće blago koje ne propada, niti ga kradljivac može potkopati. Izrečena istina je tako jasna i sažeta. Najvažnije je i to da je potpuno istinita. Naše pitanje danas jest: gdje je moje blago, odnosno gdje mi je srce? Je li moje oko svjetiljka mome tijelu i mome životu, ili me moje oko ostavlja u tami? Vraćajući se na pitanje o našem blagu i srcu, pitanje je i dalje vrlo jednostavno. Gdje je naše srce? Što se taloži u našim srcima? Kad bismo morali izreći svoja bogatstva u omjerima i brojkama, kolika naša bogatstva su otporna na fizičku propadljivost, krađu i moljce? Istina je da u teoriji želimo biti dio svjetla, ali svjetlo u našim očima je ugašeno. Nedostaje nam života i radosti življenja. Iako je svijet koji je čovjek izgradio pun optimizma, ipak još uvijek dašće u polutami. Potrebna nam je bistrina srca i svjetlo u oku duše, da bismo mogli vidjeti ono što svjetlo doista jest i upoznati život kakav nam je darovan. Sve mimo toga potpuno je podložno prolaznosti i nestajanju. Jedino blago koje ostaje do u vječnost jest ljubav,